Kada osoba vari kao robot, onda to izgleda ovako. Svi su se divili radu mladog korejskog natjecatelja na međunarodnom natjecanju strukovnih zanimanja WorldSkills u Lyonu. Natjecanje trajalo 4 dana, vidjeli smo još i djevojke koje se natječu takozvanim muškim poslovima. Od rada na teškim strojevima, poput kamiona i traktora, do natjecanja u varenju i soboslikarstvu. Posebno nas je dojmila djevojka koja popravlja kamione s svijećem u kosi. You go girl. Vidjeli smo odlične radove, a bilo je onih ne baš toliko dobrih. No unatoč svakodnevnom posmijehu iz publike, ovaj mladić iz Ugande nije odustao od natjecanja. To zaslužuje respekt. Vidjeli smo kako posjetitelji pokušavaju izbušiti rupu u drvetu i promijeniti automobilsku gumu, a i kako se mnogi dive autolimarskim inovacijama. Imala sam priliku uživo vidjeti onog žutog psa robota na 4 noge. Zanima me samo puštali dlaku ili ulje. Od toliko hodanja sam dobila žuljeve pa sam morala potrošiti oko 50 eura samo na plastere, ali vrijede svakog centa. Razgovarali smo i s našim natjecateljima, a ptičica nam je šapnula da bi neki mogli doma donijeti i medalju. No, to ćemo saznati u nedjelju na večer, tako da stay tuned!